Mislim da nismo dobro shvatili koliko je velika vijest da će Uber primati Bitcoin i ostale kriptovalute kao sredstvo plaćanja i zato želim malo dublje ući u ovu priču. Vraćamo se nakon 9 sekundi. Pozdrav svima, tema videa je Uber, kriptovalute, Bitcoin. Vi ste na kanalu Kripto Teme, ako još niste, slobodno se pretplatite na ovaj kanal. Ispratit ćemo sve žive vijesti iz kripto svijeta ovdje svakodnevno i želim vam svima dobrodošlicu. I napomena večeras u 8 sati, vidimo se u live streamu za članove kanala. Ako niste član, pridružite nam se. Ovako, tema je Uber. Ne znam da li ste se ikad vozili sa Uberom, vjerojatno jeste jedna od najvećih svjetskih kompanija, mega kompanija, želim vam nešto pokazati. I to ću vam pokazati na našem portalu kriptoteme.io. Zato jer smo ovaj, objavljivali dosta toga u posljednja 24 sata by the way ako niste još bili na našem portalu kriptoteme.io, uh, svakako evo topla preporuka, trudimo se, radimo, borimo se, objavljujemo jako puno vijesti iz kripto svijeta i vjerujem da ćete i tamo pronaći dosta zanimljivog sadržaja za vas. Međutim, ja bih se sad htio fokusirati na Uber da prođemo ovu vijest, da prođemo ovaj članak, da prođemo zašto je ovo velika vijest i zašto je mnogi ima izjava njihovog CEO-a možda prošla malo e, ispod radara i nisu je dovoljno osvijestili jer mi svi pričamo jednog dana kad se dogodi bull jednog dana kad neka tamo krene primat bitcoin jednog dana kad ovo jednog dana kad ono mi još nismo očito svjesni koliko su te stvari velike, koliko su to mega vijesti i ne možemo povezati jednu takvu stvar sa onom drugom činjenicom da Bitcoina može biti u teoriji najviše 21 milijun u praksi možda 17-18 milijuna maks da će ga ikad biti. Znači, nema ga dovoljno. I onda imamo ovakvu vijest i onda ja kažem, baš smo kroz ovaj članak htjeli ljudima, poslije možete otići na portal, stavit ću vam link u pinani komentar i dolje u, u opisu videa za portal. Međutim, Želim da prođemo ove detalje ove detalje ljudi, ovo je jako važno. Znači Uber će primati Bitcoin kao sredstvo plaćanja. I sad vi gledajte ovo, izvršni direktor Ubera, znači njihov CEO tvrdi da će oni definitivno početi prihvaćanje Bitcoina pri plaćanju, ne samo Bitcoina nego i druge kriptovalute. Međutim, ovo je za mene velik podatak koji ljudi trebaju gledati. Ne samo oni će primati Bitcoin, nego gledajte vi ove, ove ovdje ljudi podatke. Gledajte ovo, u 2023. godini Uber ima sto milijuna aktivnih korisnika svakog svaki mjesec to je ljudi moji brutalan podatak pogledajte 2022 31 milijarda dolara prometa pogledajte ovo 72% tržišnog udjela u prijevozu drže a gledajte ovu ekspanziju kad su ušli u drugi u, u drugi sektor Uber već sada ima 24% udio na tržištu dostave hrane. Znači, mi pričamo o mega kompaniji gdje njihov CEO kaže da, mi ćemo definitivno primati Bitcoin i mnoge druge kriptovalute kao sredstvo plaćanja. Mislim da ljudi nisu svjesni još kakvo vrijeme nas čeka. To nije nikako hajpanje, to nije hajpanje, nego to su neke činjenice. Ovdje kad kliknete, idete direktno na portal www.kriptoteme.io i pogledajte još koji video tu na kanalu. U osam večeras vidimo se u live streamu za članove. Veliki pozdrav!